kad je 1930. britanska kolonijalna vlast u Indiji počela primjenjivati zakon o soli kojim je u Indiji uspostavljen britanski monopol na solju, počinje jedan od najpoznatijih postupaka mirnog otpora Mahatme Gandija. Novi je zakon naime zabranjivao Indijcima prikupljanje, proizvodnju i prodaju soli, zbog čega su je bili prisiljeni kupovati od Britanaca, te za nju plaćati izrazito visok porez. U svjetlu svoje politike pasivnog otpora poznate kao Satyagraha, Mahatma Gandhi 12. ožujka 1930. počinje marš soli od Sabarmatija prema Dandiju na Arapskom moru sa 76 sljedbenika. Prolazeći kroz mnoga sela, motivirajućim govorima, molitvom i meditacijom, iz dana u dan pridobiva sve veći broj sljedbenika. Nakon 375 km i 26 dana hoda, više desetaka tisuća Indijaca bilo je u pratnji Gandija. Došavši do obale, počinju proces kupljanja soli. Policijske im snage sol bacaju u blato, ali Gandhi uzima grumen iz blata, nakon čega ga zbog kršenja zakona zatvaraju. Međutim, prosvjed protiv zakona o soli, motiviran Gandijevim duhovnim vodstvom, nastavlja se. Ubrzo uključuje milijune pristaša. U samo nekoliko dana diljem Indije izbijaju prosvjedi u kojima je uhićeno 60 tisuća prosvjednika. Bio je ovo posljednji ovako velik Gandijev izraz otpora britanskim kolonijalistima. Do tada je s istim ciljem i vlastitim primjerom pristaše motivirao na prosvjede glađu, bojkotiranje stranih proizvoda, na masovne ostavke u javnim službama, nepohađanje britanskih škola, na štrajkanje sjedenjem na prometnicama. Nakon što je 1931. Gandhi pušten iz zatvora, britanske su ga vlasti uključile u rad Nacionalnog kongresa kao jedinog predstavnika Indijaca, znajući nakon prethodnih događaja da je riječ o osobnosti čiju snagu i karizmu više ne smiju ignorirati. 1947. Indija se izborila za neovisnost. Gandhi je međutim u plodovima svoje životne misije mogao kratko uživati. Ubijen je samo 6 mjeseci nakon proglašenja neovisnosti. Kineskog revolucionara Sun Yat-sena, koji je Kinu od zaostale feudalne monarhije pokušao pretvoriti u modernu građansku republiku, nakon smrti 12. ožujka 1925. svojatali su svi, i nacionalisti i komunisti. Naime, već 1927. došlo je do razlaza između Kuomintanga, kineske nacionalističke stranke što je osnovao Sun Yat-sen, i komunista, ali jedni i drugi nastavili su baštiniti njegovu tradiciju. Sun Yat-sen je školovanjem u Honolulu došao pod zapadni utjecaj. Prihvatio je demokratske i humanističke ideje i u kršćanstvu vidio mogućnost za oslobađanje Kine od zaostalosti. Iako je završio medicinu, kratko je obavljao praksu i ubrzo se posvetio politici. Nakon prvog neuspješnog ustanka protiv Manđurske dinastije pobjegao je u Japan i nekoliko puta obišao svijet. Skupljao je pomoć od iseljene kineske zajednice i oduševljavao se idejama francuske građanske revolucije. Uz pomoć Japana, 1905. osnovao je Revolucionarnu ligu s programom koji je sadržavao tri principa – nacionalizam, demokraciju i reforme. Taj revolucionarni program pokrenuo je kineske mase, pa je 1911. zbačena Manđurska dinastija i proglašena republika, a Sun Yat-sen kao otac republike njezinim prvim predsjednikom. Stvoren je Kuomintang, nacionalna stranka koja je imala većinu u parlamentu. No, stvarnu vlast preuzeli su vojni guverneri povezani s lokalnim velikašima i stranim interesima. Jedan od takvih guvernera, Huan Shikai, preuzeo je 1913. vlast, pa je Sun Yat-sen morao ponovno pobjeći u Japan. Nakon saveza s kineskim komunistima, Kuomintang je dobio potporu Sovjetskog saveza. Stranka je uskoro ojačala utjecaj i Sun Yat-sen se vratio u zemlju. No, njegov nasljednik, bivši zapovjednik Vojne akademije Chiang Kai-shek, nije krenuo putem pomirbe, nego građanskog rata, koji je trajao više od 2 desetljeća i završio komunističkom pobjedom. Na poznatoj litografiji Muževi ilirske dobe, koja prikazuje sve istaknute Ilirce 19. stoljeća, mjesto su pronašle samo 2 ugledne žene. Operna pjevačica Sidonija Erdedi Rubido i Dragojla Jarnević, hrvatska književnica i učiteljica. Dragojla Jarnević rođena je u Karlovcu, u kojem je i umrla 12. ožujka 1875. Nakon školovanja u rodnome gradu radila je kao odgajateljica na plemičkim dvorovima u Gracu, Trstu i Veneciji. Po povratku u Karlovac pridružila se hrvatskom preporodnom pokretu i počela pisati na hrvatskom jeziku, iako je bila odgojena na njemačkom jeziku i literaturi.
U Gajevoj Danici objavljivala je domoljubne i ljubavne pjesme na hrvatskom jeziku, potpisujući se kao Ilirkinja iz Karlovca. Njezin roman Dva pira, objavljen u nastavcima u časopisu Domobran, jedan je od prvih dijela ove vrste u novijoj hrvatskoj književnosti. Posebnu pozornost Dragojla je privukla svojim intimnim dnevnikom. U tom iznimno opsežnom dijelu na više od 1000 stranica, Ilirkinja iz Karlovca otkriva brojne zanimljivosti iz svog privatnog života, poput primjerice zaljubljenosti u književnika Ivana Trnskog. To je ujedno zanimljiv izvor podataka o događajima i poznatim ljudima u muškom 19. stoljeću, vidljiv okom jedne žene. Uz spisateljski rad, Dragojla Jarnević nije zaboravila odgajateljski poziv. Pokušala je u Karlovcu osnovati privatnu djevojačku školu, svjesna potrebe za boljim obrazovanjem žena i uključivanjem u javni život. Kada u tome nije uspjela, osnovala ju je u vlastitom domu. Dragojla Jarnević bila je i začetnica planinarstva i alpinizma u Hrvatskoj. Kao strastveni ljubitelj prirode, prva se bosa popela uz južnu, strmiju stranu Okića. I u današnjim okvirima to je velik pothvat, jer u to vrijeme nije bilo alpinističke opreme. To mjesto, danas označeno kao Dragojlina staza, poznato je mnogim alpinistima, slobodnim penjačima, planinarima i ostalim posjetiocima Okića. Jeruzalem je danas jedno od glavnih središta triju velikih svjetskih monoteističkih religija, a one se zajedno susreću i prepoznaju na jednom mjestu. Kupola na stijeni u svom podnožju čuva mjesto na kojem je prema tradiciji Abraham trebao žrtvovati Izaka, najavljujući tako za kršćane Isusovu žrtvu. Na tu su stijenu prema Kuranu anđeli donijeli tijelo proroka Muhameda da se uzdigne na nebo. Danas je na tom prostoru džamija, a u dvorištu mole muslimani. Nekada je ovdje u prošlosti stajao židovski hram. Prvi takozvani Solomonov hram izgrađen je u 10. stoljeću prije Krista, a razorili su ga Babilonci pod kraljem Nabukodonozorom. Nakon povratka židova iz babilonskog ropstva, hram je obnovljen i dovršen 12. ožujka 515. godine prije Krista. Takav je ostao sve do kralja Heroda, koji je čitavu uzvisinu pretvorio u veličanstveni vjerski kompleks. No Herodov hram nije se dugo održao. Prilikom židovskog ustanka protiv Rimljana, hram su 70. godine, nakon dugotrajne opsade Jeruzalema, razorili rimski vojnici predvođeni budućim carem Titom. Golemo zdanje više nikada nije obnovljeno, a nakon muslimanskog zauzeća Jeruzalema, na tom su mjestu izgrađene kupola iznad stijene i džamija Al-Aqsa. Od nekadašnjeg židovskog svetišta ostao je sačuvan samo zapadni potporni zid, danas poznat kao Zid plača. To je jedno od najsvetijih židovskih mjesta na kojem se vjernici izravno susreću s Bogom. Židovi još i danas na svojim kućama ostavljaju jedan dio neožbukanog zida kako bi se prisjetili svog najsvetijeg mjesta.